se čovjek ne ohrabrit vjerom ljudi, ni kod nas u islamu je potreban džemat, znači skupina, grupa ljudi, jer su neki obredi i ibadeti propisani da se rade grupno, kao što je namaz, kao što je ide se na hađu grupama, isto tako džihad, tako dalje. Znači, u grupno učenje, izučavanje vjere isto grupno. Znači, to da se ohrabri uzajamno, ne mora se ohrabati od ljudi koji su slabi, koji nemaju pojma, nego on tvrdi da njemu dolazi od Boga riječ, da je on tvrdi da je Bog, da je on rob Isusa Krista, tvrdi da je ima, da je on neka poseban, da je on neki izabran da bude apostol, i prema tome ne može on napisao 200 stranica da ga ojača vjera ljudi koji nemaju pojma, on im diktira, on im izmišlja šta je vjera. On je napisao oko 200 stranica svojom rukom ove Biblije. Dalje kaže u 14. stihu prvog poglavlja poslanice Rimljanima, dužnik sam i Grcima i ostalim narodima. Kaže ostalim narodima, doslovno barbarima. Znači on opet ostalim narodima barbarima, divljacima smatra. Oni smatra divljacima zato što pripadaju drugom narodu, a ne zato što imaju divljačku vjeru. Jer ja Pava ovoga Sava, ovoga Pava, Pavla smatram divljakom. On je za mene barbar. To nije problem, jel? Ali ja ga ne nazivam zato što on pripada nekom drugom narodu, što nije tamo neki Bošnja. Šta mene briga za to? Nema to veze. Bitno je, jel, koliko čovjek, kako vjeruje, koliko čini dobrih djela, kako iskren, kakav mu je namjera, to je ono što se pika, što se računa, a ne kom narodu pripada. Znači, pripadnost jednom narodu ne znači ništa. Samo pripadnost naroda vodi čovjeka u džehennem, u vatru, vječno i zauvijek, mora da se slijedi. Znači, Allahova vjera mora da se slijedi ono što je Allah objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da bi se bio ispravan pravovjernik, da bi se bio musliman uopšte. Prema tome, to pripadat nekom narodu ne znači ništa. Ono što kaže Grcima i ostalim narodima znači doslovno barbarima. On se ostali narode smatra divljacima, ne zato radi vjere, nego zato što samo pripadaju drugom narodu. I ovo je znači potvrda i u starom, smo već naveli, a i u novom zavjetu potvrda i kršćanskog, znači i židovskog nacionalizma. Paganstva vjere u nacionalizam. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije, 16. stih prvog poglavlja poslanica Rimljanima. Kaže ovdje, naime ne stidim se dobre vijesti, ona je Božja sila koja donosi spasenje svakome ko vjeruje, najprije Židovu, a onda i Grku. Znači vidiš opet da nikad neće Srbin, Hrvat, nared doći da bude spašen, niti ga priznaje ovaj Pavao, oni su to važni između ostalog ljudi za njih. To su najniži ljudi za njih, jer kaže da on, znači, spašenje svakome najprije Židovu. Zašto je spašenje najprije Židovu? Zašto onaj koji vjeruje u Isusa Krista, ili vjeruje u Isa alaihi salama, vjeruje u sve ono što je Allah, Bog jedan jedin objavio Isa alaihi salam, onako kako objavio, kako je praktikao Isa alaihi salam, Isus Krist, zašto je najprije Židovu? Židovu znači onaj koji ima židovsku vjeru. Zašto je najprije njemu, kad ova Biblija govori da su ga oni izdali, da su ga prodali, špionirali, da su ga i eto i ubili, da su krivi za njegovo ubistvo. Mi ne smatramo, znači mi ne vjerujemo da je Isa ali selam, da je Isus Krist ubijen, ali evo Biblija tvrdi o tome. I onda opet ovaj Pavao kaže da je najprije to spašenje Židovu. Zašto? Pa zato što smo navodili ovdje u ovim apostolskim djelima da on sam sebe naziva Židovom. On dva puta ponavlja da je on Židov. Pavao ovaj, što je navodno taj najbolji glavni kršćanin, on sam za sebe kaže da je on Židov. Prema tome šta hoće kršćanin? Evo kaže ovdje, tada je Pavao rekao, 39. stih, 21. poglavlje dijela apostolskih, ja sam Židov iz Tarza u Ciliciji. Sam kaže da je Židov. I zato onda kaže da je ovo spašenje najprije Židovu, a onda i Grku. Grku znači, a ove druge ljude, sve ostale ili ostale narode, doslovno stoji barbarima. 14. stih, prvo poglavlje poslanica Rimljanima. I kad će onda doći neki Srbin, Hrvat na red? Kad će doći neki Amerikanac, neki Australijanac, neki Južnoamerikanac, neki Kinez tamo koji primi navodno kršćanstvo, postane kršćan, kad će on doći na red kad kaže da je ovo spašenje, kaže najprije Židovu, a onda Grku. Ovi se drugi ne spominju, a i kad se spominju u 14. stihu, znači samo dva stiha poslije, ovo je bio 16. sad u 14. stihu, kaže Grcima i ostalim narodima, a ostali narodi znači stoji doslovno barbarima. Znači Srbi, Hrvati su po ovoj Bibliji, po riječima ovoga Pavla, barbari, divljaci. Džaba što su primili kršćanstvo, oni su kod njega divljaci. Dalje kažu u 26. stihu prvog poglavlja poslanice Rimljanima, zato ih je Bog prepustio
sramotnim spolnim požudama njihove su žene zamijenile prirodno općenje protuprirodnim. Zamijenile su prirodno općenje protuprirodnim. Koje je to prirodno općenje protuprirodnim? Prirodno općenje bi moglo biti seks, nema šta drugo. Žena da ima seks s čovjekom. Ovo da su njihove žene radile može biti da su samo zadovoljavali ili da su imali seksualne orgije žene sa ženama ili kao što je poznato da neke žene na zapadu koriste pse, svinje, magarce i tako neke životinje da spavaju s njima, pa može biti da to, da o tome govori on kako su taj njegov narod, taj nebeski narod počeo se baviti takvim stvarima. Dalje kaže, i tako su i muškarci ostavili prirodno općenje sa ženom, znači prestali ljudi se spavaju sa ženama i u kojoj se požudama uspali jedni za drugima. Znači govori o pederima, govori već u njegovo vrijeme kako su ovi ljudi tamo židovi i ovi kršćani, kako su oni postali, znači, pederi, sodomiti. I kaže, te muškarci s muškarcima čine što je sramotno i primaju zasluženu plaću ili platu za svoje pokvarne postupke. Znači, imali su javne kuće već u njegovo vrijeme, tamo u svetoj zemlji, kako je drže židovi i kršćani po tim hramovima, imali su, znači, ljude, muške prostitutke, pedere, jeli, koji su izvršavali seksualne usluge za pare. Kao što vidimo, znači, iz 27. stiha prvog poglavlja, poslanica o Rimljanima, a već smo vama navodili jeli, u Starom Zavjetu, kako su oni imali jeli, tamo u Mojsijevim knjigama, imali su znači žene hramske bludnice, žene prostitutke koje su radile u židovskim hramovima. Tamo su dolazili ovi rabini, ovi koji su ih seksualno iskoristavali, kao što se spominje jeli, odmah ovdje u Mojsijevim knjigama o tome, gdje ta Juda priča kako mu je bilo tamo kako je. Jeli ta žena bila pa je vidio da nosi jeli pokrivala lice, nosi zaronu, nosi nikav. Nosila nikav, pa ovi nisu vikali, vidi teroristkinje, nego im je to normalno bilo, samo što su pokrivale lice tako, te što su htjeli da rade kao hramske bludnice, tako je doslovno zove, znači, imali su hramima ženske prostitutke, evo sad imaju ovdje i muške prostitutke, kao što se spominje u 27. stihu, prvo poglavlja, poslanica Rimljanima. Dalje kaže u 29. stihu, istog poglavlja, oni su puni svake nepravde, zloće, lakomnosti, pokvarenosti, puni zavisti, ubojstva, svađe, prevare, zlonamjernosti, šire glasine, kleveću, mrze Boga. Znači ovo mrze Boga, to je glavna stvar, to je najveći grijeh. Prvo je to treba ostaviti da mrze Boga, a ne ovo što kaže puni lakomnosti, puni zavisti, svađe, prevare, to su manje stvari. Najvažniju stvar, mrze Boga, on spominje tek tamo negdje 7. 8. mjesto. Kaže dalje, drski su, oholi, umišljeni, smišljaju zlo, neposlušni su roditeljima, nerazumni, ne poštuju dogovore, bezosjećajni su prema drugima, nemilosrdni. Iako dobro poznaju Božju pravednu odredbu da smrt zaslužuju oni koji tako postupaju. Znači smrt zaslužuje za svaku ovu stvar, znači ovo je najstroži zakon na svijetu, već smo rekli, svaka ova stvar, znači po njegovom zaslužuje smrtnu kaznu i ovdje ima znači 21 primjer zašto je smrtna kazna, znači smrtna kazna je radi zloće, radi lakomnosti, radi zavisti, radi svađe, radi prevare, znači ako prevare čovjeka za pare, za krađu, jeli, ubija se. Ovo je znači iz Novog Zavjeta isto, znači smrtna kazna za židova, za židova isto bila smrtna kazna, gdje ovaj kaže, koji je ukrao tvoje kipove, nek se pogubi. A ovdje isto kaže, radi svađe, znači radi neposlušnosti roditelja, takvi se ljudi ubijaju. Znači ko ukrade, znači prevare, znači prevara, pokvarenost, nepravda, takav se čovjek ubija. Po Bibliji se znači, po Novom Zavjetu, po poslanicima Rimljanima, takav čovjek ubija. I ovdje sam znači, sad pročitao 21 primjer smrtne kazne. Znači, da smrt zaslužuju oni koji tako postupaju, nalazi se u 32. stihu. To je zadnji stih prvog poglavlja poslanice o Rimljanima. Dalje kaže u drugom stihu drugog poglavlja poslanice o Rimljanima, a znamo da će Bog suditi po istini onima koji takvo što čini. Znači svima će suditi po istini koji takvo što čine, znači svima će Bog suditi po istini i ovim što čine dobro i ovim što čini loše, svima će biti suđeno. Znači oni opet imaju ono kao dvije sile, kao Bog stvara dobre ljude, a Sotona stvara loše i tako dalje. Znači ovo je ono što su ugledali tamo na neke paganske vjere što su postojale kod zoroastrejci, tamo vatropoklonici ili ko su postojali tamo po dalekom istoku, znači gdje smatraju da imaju više bogova, jel dobra sila, loša sila, sile zla, sile dobra, sile svjetla, sile tame i tako da je tako i ovi kada će Bog suditi po istini onima koji tako što čini. Ne, Bog će suditi po istini svima.
Znači, sigurno će biti suđeno po istini. A ovo opet i kontradikcija po Bibliji, jer tamo kaže, ne sudi da ti ne bude suđeno. Isus Krist rekao, pošto ga smatraju za Boga,